Dubrovački osnovnoškolci, unatoč lošim vremenskim uvjetima, veseli i raspjevani, stigli su na stradu. A, i kako ti je danas na karnevalu? Dobro. Što ti se najviše sviđa? Pa, znam što mi se sviđa pozornica. Pa, na stradu mi je baš dobro, puno čekamo. I ovo ne bi se trebalo događati zato što su mi pukle noge. Budnim okom učenike su pratile učiteljice. Djeca, divna energija, roditelji. Igrali smo se, maštali i to je to. Cijeli razred je napravio ukupno masku i trebalo nam je cijeli tjedan da napravimo masku. I vodim 3. A razred, rukometnu reprezentaciju, kauboje naše s navijačicama, evo i tu cure su. Super, baš je lijepo i veselo, tako da mi se sviđa. Karnevalska pozornica na Stradunu još je jednom oživjela uz dječji smijeh i pjesmu.